Irfan Čengić proglasio pobjedu za načelnika Sarajevske općine Stari Grad. Više od 8000 Palestinaca ubijeno u izraelskim napadima na Gazu, od toga 3000 djece. Sve jači napadi oko bolnice El Quds, humanitarna kriza na vrhuncu. Predsjednica Europske komisije počela zapadnoevropsku turneju, prva destinacija Skoplje. Dobar večer, poštovani gledatelji. Irfan Čengić, novi je načelnik općine Stari Grad Sarajevo. Središnje izborno povjerenstvo objavilo je rezultate koji pokazuju da je Čengić ostvario pobjedu na 44 od 46 biračkih mjesta, te u odnosu na drugoplasiranog kandidata Dženana Selimbegovića osvojio više od 2700 glasova. Prema podacima Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine, na prijevremenim izborima pravo glasa iskoristilo je 30,34% prijavljenih birača. Ove izbore pratila je naša Hana Porić. Nakon 15 godina na čelu općine Stari Grad Sarajevo došlo je do promjene. Većinom glasova građana koji su izašli na prijevremene izbore, Irfan Čengić osvojio je većinu glasova na čak 45 od 46 biračkih mjesta. Vidno zadovoljan postignutim uspjehom na prijevremenim izborima, poručio je da već od sutra počinje s radom. Predlažem da poslušamo njegovu izjavu. Nismo nikoga blatili, pričali smo o budućnosti Starog Grada, nismo izmišljali nikakve laži. Narod Starog Grada je to prepoznao i podržao našu priču, podržao naše teme, naše projekte i dao nam povjerenje. Starim gradom se neće vladati, Starom gradu ćemo služiti i vjerujem da za 11 mjeseci građan će prepoznati to služenje, taj rad i dati nam povjerenje za naredne 4 godine. Drugi kandidat za načelnika općine Stari Grad, Dženan Selimbegović iz SDA, nije imao dovoljno glasova za ovu poziciju. Njegov tim je vrlo brzo po zatvaranju biračkih mjesta proglasio poraz. Evo i njegove poruke. Predstavili smo realan, izvodljiv program. Nismo koristili nikakve nedozvoljene manifestacije izbornog nastupanja. Ostaje dalje da radimo. Ja i Irfan Čengić smo već negdje na pola izborne kampanje dogovorili kafu poslije izbora prvih dan bez obzira na ishod. Moj mu je savjet da ljudi kojima se okružio, koji su ga doveli sada ponovo na vlast, oni su odveli Ibrahima Hadžibajrića u pritvor. Pozivam ga da ne nastavi tim put. Prije vremeni izbori za načelnika općine Stari Grad Sarajevo protekli su bez većih problema i bez zabilježenih incidenata. Centralna izborna komisija je detektovala nekoliko odustajanja članova biračkih odbora. Kažu da je to relativno česta pojava u toku izbornih procesa u Bosni i Hercegovini. Razlozi su, kažu, politički. Važno je napomenuti da će mandat izabranog načelnika trajati 11 mjeseci, kada će uslijediti lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, a prilikom proglašenja pobjede na prijevremenim izborima Čengić je najavio učešće i na narednim izborima. Ne nazire se kraj rata između Izraela i Hamasa. Izraelska vojska povećava vojno prisustvo u Gazi i naređuje evakuaciju bolnica u kojima su stotine pacijenata i tisuće raseljenih civila. Oko bolnice El Quds, središnje medicinske ustanove u Gazi, odjekuju eksplozije. Broj poginulih i ranjenih neprestano se povećava. S obje strane ubijeno je gotovo 10.000 osoba, više od 8.000 u pojasu Gaze. Humanitarna situacija sve je gora. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Mirjam Sapiro, jedan od pregovarača za postizanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, u kolumni za CNN navodi da je Dejtonski sporazum pokazatelj da se mir može postići između Izraela i Palestine. Prema njenim riječima, Sjedinjene Države su se pobrinule da sve pozvane strane shvate da će ih nesuradnja značajno koštati. Mišljenja je da će čvrsta ruka i snažno američko vodstvo također biti neophodno za sklapanje bilo kakvog sporazuma na Bliskome istoku. Potpora Palestini danas iz nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova. Bosanska Krupa, Stolac, Zenica. Slogan: šutimo kada djeca spavaju, a ne kada ginu.
U Zenici više od 1000 građana izrazilo je potporu narodu Palestine, dok su srednjoškolci organizirali akcije mirenja tlaka i šećera u krvi. Poruka: Bosna i Hercegovina nema pravo okrenuti glavu od naroda u Gazi. Jer ovo je dokaz da u ovoj novoj generaciji još ima nadje za nas i još ima vjere i da nikad ne treba odustati sve tu. Narod je dobro osviješten u svem što se dešava i niko nije bio uopšte sebičan i dobro su pokazali svoje dobročinstvo i svoju humanost. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik u intervju za Sputnik kazao je da Srbi u ovom stoljeću trebaju formirati jedinstvenu državu, a koju čine Srbija, Republika Srpska i Crna Gora, demokratskim putem i političkim mjerama, a ne ratom. Ubrzo su uslijedile reakcije, pa su se oglasili iz Crnogorskog ministarstva vanjskih poslova, navodeći da je ta zemlja neovisna i međunarodno priznata država, članica NATO-a, okrenuta europskoj budućnosti, a ne, kako kažu, retrogradnim idejama. Dodik pak misli da treba provjeriti volju većine u Crnoj Gori. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen doputovala je u Sjevernu Makedoniju, gdje se sastala sa predsjednikom Sjeverne Makedonije, dok sutra predviđen sastanak sa premijerom. Posjetom Skoplju von der Leyen je počela četverodnevnu turneju po zemljama Zapadnog Balkana. Nakon Skoplja, Prištine, Podgorice i Beograda, predsjednica Europske komisije u srijedu dolazi u Sarajevo. Predviđeni su sastanci sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjedateljicom vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjanom Krišt. I još ćemo kratko o vremenu. U ponedjeljak u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Po kotlinama će biti magle, jutarnja temperatura od 5 do 10, na jugu i Ukrajini do 14, a dnevna od 19 do 25 stupnjeva. Toliko u Dnevniku. Želim vam prijatnu i laku noć.